Pozdrav, ja sam Paula Vitez, vi slušate i pratite podcast Glas mladih. I ovoga tjedna izdvajamo najzanimljivije emisije Hrvatskog radija koje se bave EU temama. Potrošačka prava, eurozona, međunarodna suradnja, očuvanje identiteta, ekonomski izazovi, zaštita domaćih proizvoda, europski izbori, Erasmus projekti, EU fondovi, obnovljiva energija, europske vrijednosti. Glas mladih. U emisiji Europske minute Radio Dubrovnika Alen Roki govori nam više o informiranju u superizbornoj godini. Radionica Navigaranje morem informacija, medijska pismenost 21. stoljeća organizirana je u Dubrovniku u okviru Adria Digital Media Observatory ADMO. To je multidisciplinarni centar za provjeru točnosti i istraživanje dezinformacijskih narativa u digitalnom okruženju. Promovira i educira o medijskoj digitalnoj pismenosti, kako građana, tako i novinara. Također, ADMO sudjeluje u zagovaranju i implementiranju javnih politika od Europske unije do nacionalne razine. Hrvatsko-slovenski hub smješten je na Sveučilištu u Dubrovniku, dok u njegovom radu sudjeluju i Fakultet političkih znanosti u Zagrebu, Fakultet elektrotehnike i računarstva, Filozofski fakultet u Zagrebu, GONG, N1 televizija, Agence France Presse, Oštro i X-Wiki. Radionicu u Dubrovniku imali su Matej Mikašinović Komšo, GONG-ov stručnjak za digitalne alate, i Milica Bogdanović, GONG-ova koordinatorica edukativnih aktivnosti. U super izbornoj smo godini. Polovina svjetske populacije imat će mogućnost izaći na izbore. Kada govorimo o Hrvatskoj, tu su parlamentarni, europarlamentarni i predsjednički izbori. Nekima će ovo biti prva prilika za glasanje jer izbore nismo imali gotovo 3 godine. GONG-ov stručnjak za digitalne alate Matej Mikašinović Komšo. Ova godina stvarno predstavlja jednu specifičnu godinu, pogotovo za mlade koji se prvi put suočavaju sa tako situacijom izbornih procesa i mogućnosti da daju svoj glas i da utječu na političke rezultate u ovoj državi, na zastupnike koji će ih predstavljati, na čovjeka i osobu koja će predstavljati državu u svojstvu predsjednika, ali i naše zastupnike u cijeloj Europskoj uniji. Tako da svi mladi koji nisu imali prilike mogu se okušati u tome. Nemojte zaboraviti vaša prebivališta i boravišta, pogotovo ako ste student koji stanuje van Dubrovnika, to vam je bitno za proučiti. I mi kao GONG smatramo da je jako bitno što ranije krenuti i kao građanin postati aktivan i ući u ove političke procese i službene političku kulturu, kako bi se kultivirale te neke vještine, znanja i razumijevanja i uostalom politička svijest i pismenost o tome zašto je bitno biti aktivni građanin, što počinje možda nekakvim sudjelovanjem u ovakvim izborima. S time da kao GONG, kao organizacija, smatramo da je još bitnije od toga da se što ranije krene, znači činjenica da mi jako sada glasamo sa navršenih 18 godina, smatramo da bi bilo još bolje da se glasa i sa 16 godina. Iako to možda nekima predstavlja zanimljivu poziciju, pa se neće niti složiti s njom, zapravo je ideja opet ista. Što ranije se uključimo u političke procese, to smo izgledni da ćemo ih internalizirati, da ćemo ih primjenjivati i češće biti politički aktivni. O politici i gospodarstvu mladi uče uglavnom na istoimenom predmetu. Je li to dovoljno i kako bi se moglo poboljšati, ističe GONG-ova koordinatorica edukativnih aktivnosti Milica Bogdanović. Zapravo naš je stav da građanski odgoj i obrazovanje mora biti predmet u svim školama, učenici u osnovnim i srednjim školama moraju učiti taj predmet i na taj način dobiti dovoljne informacije o tome šta je demokracija, šta su izbori, zašto je važno sudjelovati na različite načine, u krajnjem zašto je važno birati. Kroz građanski odgoj i obrazovanje oni ne samo da uče političku edukaciju, već dobijaju i dodatne informacije o medijima, o medijskoj pismenosti, to su neka dodatna znanja i vještine koji su im ovu dobu digitalnih tehnologija i onog masovnog korištenja društvenih mreža za mlade posebno važne. To su dodatna znanja o ljudskim pravima, o volonterizmu i zato uvijek podsjećamo da je građanski odgoj i obrazovanje nešto što je u školama ključno. Mi kao GONG, dok građanski odgoj i obrazovanje ne postane sustavno u svim školama, do tada radimo sa školama, radimo sa nastavnicima, sa nastavnicama, na poziv županije i gradova odlazimo i na lokalnoj razini obučavamo nastavnike i nastavnice da oni provode građanski odgoj i obrazovanje u različitim oblicima i kao izvan nastavnu aktivnost i kao jedan sadržaj izvan nastavni. U ovoj super izbornoj godini radimo program Prvi put biram i sudjelujem. U nekoliko škola smo imali edukacije
a na poziv škola iz drugih gradova rado odemo, radimo sa mladima, pričamo sa njima, dajemo im više informacija o tome kako da biraju, na koji način, koja su njihova izborna prava, što su njihove obaveze, i to su sve neke ovako korisne informacije koje GONG rado da. A koje su aktualne aktivnosti i tko sudjeluje u osnaživanju građanskog odgoja? Mi smo upravo aktivni kroz GUD inicijativu sa organizacijama civilnog društva i godinama zagovaramo da građanski odgoj i obrazovanje mora biti predmet. To je naš zahtjev i pred ove izbore i nadamo se da evo možda za 4 godine ili već možda 1-2 godine kada opet budemo pričali o ovome, ćemo pričati o građanskom odgoju i obrazovanju kao predmetu koji učenici u svim školama imaju mogućnost da biraju. Pred ovogodišnje izbore, kako parlamentarne, tako i za europarlamentarne, prijete i dezinformacije. Problem lažnih informacija, dezinformacija, to jest netočnih informacija koje neka osoba ili organizacija plasira u javnoj sferi, u javnom prostoru sa ciljem manipulacije svješću javnosti i ostvarivanjem nekog ekonomsko-političkog cilja, predstavlja ozbiljan problem u današnje digitalno doba, zato što više ne možemo računati na te neke tradicionalne medije, na tradicionalne izvore informacija koji su bili podložni profesionalnim standardima svoje struke, već imamo proliferaciju, imamo širenje tih nekakvih aktera koji emuliraju i ponašaju novinare i novinarsku struku, ali bez poštovanja njezinih načela, pravila etičkog kodeksa i svega toga što zapravo novinare čini borcima za javni interes, a ne nekime koji kroz to ostvaruje nekakav profit ili nekakav interes. Tako da to predstavlja ozbiljan problem i njihovo širenje dezinformacija na društvenim mrežama je nešto što je pitanje cijelog društva, pogotovo mladih, zato što se mi sve više kao društvo informiramo putem društvenih mreža, stoga problem dezinformacija kao takvi predstavlja sve veći problem samo po samoj logici svojoj. A dolazak umjetne inteligencije, kao što je rečeno, omogućuje svakome da doslovno samostalno vodi cijelu redakciju jer možete generirati izrazito brzo i izrazito jeftino sadržaj koji nije točan, koji može biti kompletno izmišljen, pa kako vizualno, tako i tekstualno i zvukovno. To je samo dodatno povećalo i proširilo taj i produbilo taj problem koji mi već imamo. I to je nešto s čim se svi moramo nositi i moramo se znati sa time, a način na koji se snalazimo sa time je upravo kroz vještine medijske pismenosti. Stoga nema nekog novog rješenja, nego se samo te potrebne znanja medijske pismenosti da se kritički pristupa informacijama, da ih se kritički istražuje, sagledava u kontekstu njihovog nastanka, mora samo proširiti sa dodatnom dimenzijom što je sada umjetna inteligencija. Čuli ste GONG-ovog stručnjaka za digitalne alate Mateja Mikašinovića Komša, koji ističe sve je veća važnost medijske pismenosti i građanskog odgoja u školama. Ali ne samo i građanskog odgoja u školama i ne samo službenog edukativnog programa u osnovnim srednjim školama medijske pismenosti koji se provodi kako tako, nego i mogućnosti šire edukacije građana kao što GONG radi kroz naše radionice medijske pismenosti, pa tako i suradnje sa UNIDU sveučilištem na projektu ADMO, gdje je naš zadatak baš edukacija kako studenata i studentica, tako građana i građanki oko osvještavanja ovih problema o kojima smo sada govorili u digitalnom prostoru i pitanjima novinarstva, ali i korisnim koracima i vještinama s kojima oni se mogu osjećati osnaženo i educirano kao građani i građanke da se suoče sa tim morem informacija i dezinformacija u kojima trenutačno plovimo i navigiramo. Koliko su mladi i budući novinari zainteresirani za ove teme, ističe GONG-ova koordinatorica edukativnih aktivnosti Milica Bogdanović. Meni je zanimljivo jer sam po zanimanju novinarka i godinama sam u civilnom društvu. Zanimljivo mi je iznova da pitam, a zašto vi želite novinarstvo, što vi mislite o medijima? Danas smo više pričali o tome na koji način oni pristupaju informacijama, kako je njihovo, koliko oni vjeruje, kako je njihovo povjerenje u mediji. Pričali smo o tome što se dešava sa novinarstvom globalno, što se dešava u našoj zemlji, što se generalno dešava sa informacijama i vrlo mi je zanimljivo da čujem njihovo mišljenje. Oni imaju različite interese, zanima ih jednako i radio i televizija, možda većim dijelom odnosi s javnošću, ali su važna skupina za nas da iznova pričamo o tome zašto je važno da i oni kao studenti ili budući novinari i novinarke ili neko ko će raditi u području odnosa s javnošću dobiju znanja o medijskoj pismenosti koja im je važna da razumiju sa čime se novinarstvo suočava i da
nekako im damo neku dodatnu motivaciju da oni budu ti koji će učiniti da na mediji budu bolji. Čuli ste Gongovu koordinatoricu edukativnih aktivnosti Milicu Bogdanović, a uz nju je bio i Gongov stručnjak za digitalne alate Matej Mikašinović Komšo. Oni su imali radionicu Navigiranje morem informacija, medijska pismenost 21. stoljeća, koja je organizirana u Dubrovniku u okviru Adria Digital Media Observatory ADMO. Istraživanje Eurobarometra iz prosinca pokazuje da trećina mladih u Hrvatskoj nije zainteresirano za izbore. O tome Gongov stručnjak za digitalne alate Matej Mikašinović Komšo. Razloga je puno, teško je identificirati jedan konkretan razlog kako za cijelo društvo i sve građane i građanke, pa tako i za mlade specifično kao skupinu, ali činjenica je da na razini cijele države je pitanje nepovjerenja u institucije, osjećaja da te političke apatije, da glas pojedinca nema nikakvog učinka ili da nema smisla glasati zato što kogod da se dovede na vlast je zapravo sve jedno. To su ozbiljni problemi koji narušavaju kvalitetu naše demokracije, ali i budućnost demokratsku, zato što daju znak političarima i političarkama da zapravo ne postoji jedno razvijeno građanstvo koje držite političarima odgovornima za svoje ponašanje i političko djelovanje u te 4 godine kada su izabrani. Tako da njima zapravo ostavlja prostor da oni ignoriraju nekakve preporuke, kritike i savjete i operiraju na način na koji oni smatraju da je najbolji, ali koji nije nužno najbolji za hrvatsko društvo i hrvatsku državu kao takvo. A što se tiče mladih, ja bih istaknuo da je poseban problem možda ove skupine činjenica da je ona zapravo izrazito nisko zastupljena u političkim programima stranaka, zato što one u startu računaju na to da su oni jedna skupina koja rijetko izlazi na izbore i za koju se nema potrebe boriti, zato što je to nekakva pirova onda bitka kao takva. I zbog toga, baš zato i Gong ističe kao jedan od ključnih razloga spuštanja dobne granice na glasanje sa 16, da bi to poticanje mladih da se ranije uključe u izbore i da oni mladi od 16 do 25 godina onda postaju relevantni izborna skupina, bi potaklo političke stranke i političare i političarke da uključe i specifično ciljaju na mlade u svojim političkim nastupima, govorima i obećanjima, što bi onda u našem poimanju rezultiralo isto u veću odgovornost i kontrolu političara i političke stranke, ali i poticaj mladima da se uključu u politiku, jer onda bi stvarno mogli reći da politika ima nešto što je može pružiti. Mladima se danas obraća i na društvenim mrežama. Je li to jedan od dobrih primjera? Naravno da jest. Svaka generacija, svaka skupina ima svoje neke trendove informiranja, načina na koji koristi svoju pažnju i interesa kojim okupiraju tu pažnju, i cilj je aktera naravno doprijeti do tih skupina. Tako da takvi primjeri predstavljaju svakako jedan koristan i inovativan način da se dopre do mladi, da im se predstavi politika i politička scena i da ih se educira o tome zašto je bitno pratiti, pa čak i na takav jedan humorističan način. Međutim, svakako isto bitno istaknuti da moramo biti pažljivi u takvom humorističnom prikazivanju politike, da se ne dovede to u jednu svojstvo relativiziranja i ridikulizacije politike, nego da takvo prikazivanje politike služi jačanju političke pismenosti i jačanju, zapravo poticanju interesa mladih da prate politiku i uključe se u nju. I da naravno takvi kanali, koji ne možemo znati tko su nužno vlasnici i administratori takvih kanala, da su to stvarno nezavisni kanali koji su ovdje za našu zabavu i naše informiranje, a ne prikriveni oblici političkog oglašavanja pojedinih stranaka ili protiv nekih stranaka. Čuli ste Gongovog stručnjaka za digitalne alate Mateja Mikašinovića Komša, a Gongova koordinatorica edukativnih aktivnosti Milica Bogdanović istaknula je dosadašnja iskustva s Gongovih edukacija. Ja bih samo zapravo podijelila iskustvo, jer smo za ova 2 mjeseca se sreli sa oko 150 mladih birača i biračica u Rijeci i u Zagrebu, i kad pričate sa njima uvijek pomenu upravo to, različite kanale, i to sa društvenih mreža na koji oni dobijaju informaciju o izborima. I zato ono važno što je Matej rekao, da im uvijek vratimo na to, ok, pratite različite kanale sa društvenih mreža, ali morate biti oprezni i morate znati da li su to točne informacije koje sa tih kanala dobijate. I baš zato spominjemo uvijek je važna ta politička edukacija i medijska edukacija, da vi zapravo znate da li je dobra ta informacija koju vi dobijate, posebno ako ste mladi birač ili biračica. I definitivno su to različiti, novi, potpuno drugačiji kanali nego što su bili
ili novi način na koji se pozivaju mlade da izađu na izbore nego možda prije 10 godina kada je moja generacija milenijalaca izlazila na izbore. I za kraj, Komšo, o korištenju medijskih osoba u kampanjama. Mi smatramo da je svaki čin koji potiče građane da izađu pozitivan čin. Znači, neovisno o tome kako ih se potakne, sudjelovanje u političkim izborima i procesima je nešto što doprinosi aktivnom građanstvu i doprinosi kvaliteti demokratskog društva, pa onda samim time i procesa i institucija i kulture. I to je nešto što mi pozdravljamo. A sada, da li je to dobro ili loše da Taylor Swift poziva ljude, to je teže procijeniti kao tako. To je svakako jedan inovativni oblik korištenja medijske ličnosti da se potakne ljude, ali ako više ljudi izađe, onda samim time će naše političke procesi i odluke biti kvalitetnije i uistinu će predstavljati volju cijelog društva, nego samo manjine u tom društvu dok većina ne izlazi. Tako da ja vjerujem da je to pozitivan čin ako će stvarno doprinijeti tome da 250.000 više ljudi izađe glasa, ali ako to samo donese u to da su ljudi iz usreda da budu dio Swiftić efekta je se prijavilo, pa da onda u konačnici neće izaći, to onda bi recimo predstavljao problem po sebi, jer je to bio više nekakav hir, nekakav trend, a nije bilo istinska demokratska želja sa sudjelovanjem u procesima. Čuli ste Gongovog stručnjaka za digitalne alate Mateja Mikašinovića Komša i Gongovu koordinatoricu edukativnih aktivnosti Milicu Bogdanović. Oni su vodili radionicu Navigaranje morem informacija, medijska pismenost 21. stoljeća, koja je organizirana u Dubrovniku u okviru Adria Digital Media Observatory ADMO. Cilj je bio potaknuti građane i građanke na odgovornije, informiranije i aktivnije korištenje interneta i medijskog sadržaja. Građanima se kroz 3 sesije omogućilo znanje, vještine i alate s kojima će bolje razumjeti važnost medijske pismenosti te praktične načine njezine primjene. Obrađujući teme medijske pismenosti, aktivne političke participacije, važnosti informiranja i uočavanja dezinformacija, sudionici su stekli praktične vještine kritičke evaluacije informacija, efikasnijeg navigiranja društvenim mrežama te otpornost prema neprovjerenim informacijama. Opremljeni ovim vještinama, polaznici radionice su postali čimbenik pozitivne promjene javne sfere i uzdizanje kvalitete digitalnog diskursa, ističu iz ADMO-a. Odjel za komunikologiju sveučilišta u Dubrovniku nositelj je projekta Adria Digital Media Observatory ADMO, čiji je cilj borba protiv dezinformacija u digitalnim medijima na području Hrvatske i Slovenije. Naime, Europska komisija odabrala je 6 novih sjedišta, među kojima je i ADMO, koja se pridružuju Europskom observatoriju za digitalne medije, EDMO, čime je EDMO pokrio cijelo područje Europske unije. Projekt je počeo 1. siječnja 2023. i trajat će 30 mjeseci, a njegova je vrijednost 1,8 milijuna eura. Kroz ADMO će se osigurati kontinuirana proizvodnja provjere činjenica u Hrvatskoj i Sloveniji i napisat će se cijeli niz analitičkih izvješća i publikacija o istraživanju dezinformacija, njegovim izvorima, podrijetlu narativa, ulozi međunarodnih aktera u širenju dezinformacija, njegovu prihvaćanju i razotkrivanju, provedbi kodeksa postupanja protiv dezinformacija te financijskoj održivosti hrvatskih i slovenskih medijskih sektora. Također u sklopu projekta bit će provedeni treninzi za novinare i studente novinarstva i različite aktivnosti medijske pismenosti za građane u regiji. Jačanje europskog ekosustava koji radi na borbi protiv dezinformiranja je iznimno važno, a jedna od najznačajnijih aktivnosti Europske komisije u rješavanju ovog problema bilo je osnivanje Europskog observatorija za digitalne medije EDMO. Djeluje od lipnja 2020. a sjedište mu je u Europskom sveučilišnom institutu u Firenci. U njegovu radu sudjeluje neovisna multidisciplinarna zajednica istraživača, stručnjaka za medijsku pismenost i provjeravatelja činjenica, koji u suradnji s brojnim medijskim organizacijama i online platformama pronalaze načine za bolje razumijevanje, analiziranje i rješavanje problema dezinformacija. U ovotjednim europskim minutama bilo je riječi o informiranju u super izbornoj godini. Čuli smo voditelje radionice Navigiranje morem informacija, medijska pismenost 21. stoljeća, koja je organizirana u okviru Adria Digital Media Observatory ADMO.
Bili su to Gongov stručnjak za digitalne alate Matej Mikašinović-Komšo i Gongova koordinatorica edukativnih aktivnosti Milica Bogdanović. U sklopu turneje u povodu 30 godina postojanja jedinstvenog tržišta Europske unije u Rijeci održala se manifestacija Obilazak jedinstvenog tržišta Europske unije. Pratio je to Dražen Zima za emisiju Kafe Europa Radio Rijeke. S preko 447 milijuna građana i 23 milijuna poduzeća, jedinstveno tržište Europske unije se ističe kao najveće jedinstveno tržište na svijetu. Čak 15% svjetske trgovine robom dolazi iz Europske unije. Tijekom proteklih 30-ljeća, jedinstveno tržište Unije omogućilo je slobodno kretanje ljudi, robe, usluga i kapitala unutar granica Europske unije. Tako nam je iz Belgije slobodno u grad došao tehnički direktor kampanje Arthur Reynolds, koji nam je dao uvid kako ona napreduje i gdje su sve bili do sada. To je turneja o slobodnom europskom tržištu povodom njegovog 30-godišnjeg postojanja. Ja sam zadužen za svu organizaciju iz dana u dan i za sada sve protiče gotovo savršeno. Imali smo par poteškoća, u Grčkoj su nam ukrali neke rekvizite iz kamiona koji je na sreću bio gotovo prazan jer smo provodili aktivnosti na drugoj lokaciji. Luckily the track was almost empty because we were doing the activation on another place. But otherwise everything goes well. We're moving every day. Osim toga sve je bilo u redu, u pokretu smo svakodnevno, krenuli smo iz Grčke i Soluna, prebacili se trajektom u Bari u Italiji, prošli kraj Bolonje. Imamo priliku putovati po Europi i vrlo je zanimljivo upoznavati različite države koje su sve dio Europe, a različitih su kultura. Način na koji ljudi s nama komuniciraju se stvarno razlikuje od zemlje do zemlje. Sljedeća stanica je Ljubljana, tamo idemo preko sutra, a zatim Salzburg i Minhen. Okay. And what is your expectations from that trip from the single market tour? Naša očekivanja od ove turneje o slobodnom europskom tržištu su da pokušamo razgovarati sa građanima kako bi shvatili da je mnoštvo prednosti u Europi koje ili su uzete zdravo za gotovo ili su im potpuno nove i nepoznate. Ja sam na primjer imao mogućnosti raditi u mnogim europskim državama. Bio sam dugo u Finskoj i ostvario sam sva radnička prava kad sam se vratio doma u Belgiju na račun toga. Još je prednosti, na primjer, ako ste mladi student, možete kroz Erasmus program ići studirati svugdje, a možete se i umiroviti kada za to dođe vrijeme u nekoj od država članica Europske unije gdje je možda jeftinije živjeti. I to je moguće. Osim Belgijanca Artura, kao domaćin ovog riječkog događanja, s nama je razgovarao i Nenad Antolović, direktor Riječke razvojne agencije Porin, koji nam je objasnio što Porin radi, koje su prednosti zajedničkog europskog tržišta i zašto je Porin nositelj ovog projekta u Hrvatskoj. Unutar Porina djeluje Europe Direct Centar Rijeka. Dakle, radi se o centru u kojem građani Rijeke i inače, mimo ovakvih događanja, mogu dobiti sve informacije o Europskoj uniji, o institucijama, prilikama, fondovima, programima, projektima Europske unije, ali i na kraju krajeva i pogodnostima koje članstvo u Europskoj uniji donosi za njih same. Dakle, Europe Direct Centar je otvoren svakog dana, možete nam se javiti online, možete nas posjetiti u prostorima Riječke razvojne agencije Porin i saznati više o svemu ovom što Europska unija na kraju krajeva nudi, ali na kraju krajeva možete i započeti nekakvu raspravu o budućnosti Europske unije, zato i pozivamo mlade da se uključe, da budu aktivniji u kreiranju budućnosti. U tim dosadašnjim kontaktima građana Rijeke i okolice koji su se vama obraćali, što ljude najviše interesira? Što pitaju? Pa ovako, zapravo, ovakav jedno događanje je prilika da razgovaramo o tim nekakvim pogodnostima koje ljudi možda nisu ni svjesni. Mi kad smo ušli u Europsku uniju, to vrijeme je bilo
dosta čak i euroskepticizma, a sada uzimamo neke stvari zdravo za gotovo na neki način i ovakva događanja su prilika da porazgovaramo o svemu tome. Pa evo, primjerice, Europska unija nudi u sklopu jedinstvenog tržišta brojne gospodarske pogodnosti. Tu su nebrojene šanse za mala i srednja poduzeća da dodatno razviju svoje proizvode i usluge, da ih plasiraju naravno na šire tržište, dakle nisu samo ograničeni na Republiku Hrvatsku kao i prije. Tu su nebrojene pogodnosti za mlade, počevši od studiranja vani, nostrificiranja diploma, stjecanja prvog radnog iskustva kroz stručnu praksu, kroz nekakvu Erasmus mobilnost. Primjerice, nebrojene prilike za zaštitu potrošača. Vi ne možete danas na tržište Europske unije plasirati bilo kakav proizvod, on mora imati te nekakve kriterije izvrsnosti, inače nema šanse, ujednačeni su kvaliteta svih proizvoda na razini cjelokupne Europske unije. Tako da nebrojene su mogućnosti i nažalost mi ih možda uzimamo zdravo za gotovo, no moramo razgovarati o njima i predočiti ih građanima. O jednačenoj kvaliteti proizvoda u Europskoj uniji se dosta toga razgovaralo. Prije nekoliko godina istraživanje je pokazalo da proizvodi baš nisu iste kvalitete, osobito u novim državama članicama i ovim nekim starijima. No međutim, nova istraživanja pokazuju da se taj jaz smanjuje. Upravo tako, dakle, prema smjernicama i regulativi Europske komisije, dakle, svi proizvodi moraju ispunjavati te određene stroge zahtjeve kvalitete. Primjerice, kad smo kod, recimo, kućanskih aparata, prema regulativi potrošači imaju dvogodišnje jamstvo za popravak ili zamjenu neispravnih proizvoda. Sve je to na neki način i usuglašeno, osim prava potrošača, i sa nekakvim smjernicama Europske unije glede i kružnog gospodarstva, zaštite okoliša. Zelene teme su danas jako, jako in. Kad smo već kod zaštite potrošača, isto tako vrijedi istaknuti i prava putnika. Kad primjerice putujete unutar Europske unije, dakle Europska unija nudi cijeli niz pogodnosti kroz taj program i aplikaciju Your Passengers Right, tako da to je isto prilično dobra stvar. Koliko su ljudi u Hrvatskoj uopće osviješteni o tim benefitima, koliko uopće koriste te alate? Građani koriste te alate prilično nesvjesno. Možda i upravo zato mi smo ovdje i da kroz igre i kroz natjecanja, kroz kvizove znanja osvijestimo koliko su zapravo oni svjesni da je sve to dio širih politika Europske unije. Upravo zato su ovakva događanja poput ovog jedinstvenog tržišta Europske unije, dakle kojim slavimo 30 godina jedinstvenog tržišta, jako važna. Moram istaknuti kako je Rijeka jedan od malo gradova u Europskoj uniji, zapravo jedini u Hrvatskoj koji će ugostiti ovu putujuću izložbu, putujuću manifestaciju. Tako da eto, pozivamo građane da nam se pridruže, a ukoliko ne stignu da posjetite stranice Europe Direct centra Rijeka. U Hrvatskoj je dominantan narativ, čak i među političarima, da Hrvatska treba što više povući sredstava iz europskih fondova, dok god to može, neće trajati vječno itd. I dok god zapravo povlači više nego što uplaćuje, to se smatra uspjehom naše zemlje. Međutim, Europa je puna zemalja, onih razvijenih zemalja, koje puno više uplaćuju nego što povlače sredstava i niko se zbog toga kod njih ne žali, poput Njemačke, Danske ili tako dalje. Zašto se one ne žale? Pa ja mislim da je to zapravo ono odlično pitanje, ali mislim da je to neki taj dio EU solidarnosti. Dakle, cijeli ti kohezijski fondovi su i osmišljeni da se ujednači razvitak svih europskih regija. I upravo zato, nažalost, mi smo među ono nerazvijenijim regijama i upravo zato više novaca u ovom trenutku ide prema nama, sa željom da se ujednači razvoj i da dodatno rastemo kroz određene niše, industrije koje želimo i da usmjerimo ono na neki način dugotrajni rast, odnosno u dugoročnoj perspektivi. Zato su EU fondovi dobri, ali EU fondovi nisu samo, na kraju krajeva, građani možda vide EU fondove kroz infrastrukturu.
najčešće oni to poistovjećuju sa cestama, sa mostovima, sa razno raznim građevinama. No Evropska unija nije samo infrastruktura, već je to cijeli niz programa, fondova, projekata koji potiču razvoj ljudstva, razvoj hvale vrijednih projekata koji unapređuju neki dio poslovanja, djelovanja. Cijeli je niz, i to je odlična stvar, cijeli je niz instrumenata kojim Evropska unija aktivno radi na poboljšanju poslovanja malih i srednjih poduzeća. Na način da se potiče i motivira poduzeća da razvijaju nove proizvode i usluge, posebice ukoliko su one na neki način komplementarne s politikama Evropske unije u vidu zelenog, u vidu digitalnog. I ono što je bitno, dakle, danas kompanija u Hrvatskoj može jačati na tržištu Evropske unije, nije ograničena samo na naše granice i tu su bezbrojne mogućnosti. Rijeka je zahvaljujući kohezijskim fondovima obnovila gotovo cijelu flotu svojih javnih gradskih autobusa, odnosno gradskog prijevoza. To što oni idu rijetko, to je drugi par rukava, o tome danas ne bi. I evo, dakle, te novci, kao što se sad ulaže u vodno-komunalnu infrastrukturu, ne bi ih sami nikad smogli u toj mjeri, za još možda 100 godina, kao što kaže recimo direktor vodovoda i kanalizacije po pitanju baš obnove javno-komunalne infrastrukture. Međutim, autobusi su došli iz Njemačke. Jesu, okej, okay, ali taj dio... I učinili zapravo punu zaposlenost njemačkog radnika. Možda je to jedan od razloga zašto se Njemačka ne žali što više uplaćuje. Upravo tako, dakle, svaka članica Evropske unije ima na neki način, budimo realni, neku svoju računicu iza toga, jer inače ne bi bili dio. Dakle, Hrvatska u ovom trenutku povlači više EU sredstava, no Njemačka recimo je taj faktor koji je na drugoj strani, ona nudi usluge i robe s obzirom da ima jaču realnu industriju. Ali glede EU fondova, evo, Dražen je dotaknuo se autobusa, ali moramo istaknuti naravno i Benčić. Benčić koji je doista, i evo, to je odlična stvar s obzirom da je on saživio kao jedno trajno nasljeđe projekta Evropske prijestolnice kulture. Predivno je vidjeti punu dječju kuću, gradska knjižnica koja je već sad saživjela, ono, tek je nedavno otvorena. Evo, to je primjerice nešto te infrastrukture koja nam ostaje kao trajne nasljeđa koja je sufinancirana europskim sredstvima. Zapravo poruka građanima, obnavljajte vaše fasade energetskom obnovom, dakle koristite benefite europskih fondova. Njemačka i Danska će koristiti također prednosti zajedničkog tržišta na način da će plasirati svoje proizvode, dok mi ne osnažimo jednog dana svoje gospodarstvo, pa budemo možda mi za 10 godina prodavali novim članicama Europske unije neke svoje proizvode. Nadajmo se. Dobro, Artur nam je nešto rekao već bio o tome, o studiranju zapravo i radu u inozemstvu. To je također jedan od glavnih benefita europskog zajedničkog tržišta. Pa prije svega, po ulasku na kraju krajeva dogodila se na neki način negativna slika za Hrvatsku, budimo realni, s obzirom da je puno mladih ljudi otišlo raditi van u inozemstvu, ali na kraju krajeva to je pogodnost Evropske unije da možete raditi bilo gdje u Evropskoj uniji. Dakle, postoji ta Evropska baza podataka tražitelja zaposlenja EURES, koja omogućuje brojne prilike, ali ono što je nekoliko glavnih pokazatelja, odnosno maksima Evropske unije, je svakako sloboda kretanja. Tu je odlična stvar to da smo mi ušli u Schengen od prošle godine. Nadalje, brojni programi oko poticanja rasta i mogućnosti zapošljavanja, sloboda rada bilo gdje, isto tako i sloboda življenja i jednak tretman gdje god da jeste. Evropska unija je izrazito fokusirana na te neke vrijednosti, EU vrijednosti koje potiče u svakoj državi i taj dio je jedna dobra stvar za Hrvatsku. Dobro, koliko god se možda čini da nije dobro za Hrvatsku taj odljev mozgova, odnosno brain drain, kako se to kaže na engleskom, oni koji su imali dobili priliku otići van radit su zapravo vrlo zahvalni zbog toga. Upravo tako. Inače se to ne bi dogodilo bez ulaska naravno u Evropsku uniju, naravno na Hrvatskoj državi da čini što je više moguće, to naravno nije više u domeni Evropske unije, ali Hrvatska nacionalna politika treba učiniti što je više moguće da zadrži mlade ljude sa brojnim prilikama za zapošljavanje u Hrvatskoj. Dakle, to je do nacionalne strategije.
U povodu Svjetskog dana šuma, Kristina Bokanić za emisiju Europlan Radio Sljemena razgovarala je s Danom Špicarom o projektu Boranka. Niz nagrada i priznanja, među kojima i ona za europskog građanina godine, konkretno 2020. godine, osvojio je Savez izviđača za najveću volontersku akciju pošumljavanja požarišta u Europi. Akcija se zove Boranka. Kakvi su dosadašnji rezultati? Pa da, evo, Boranka je pokrenuta, nažalost, iz nužde, naime 2017. godine. Ako se sjećamo, bila nam je najgora požarna sezona u povijesti. I oni katastrofalni požari koji su ušli u predgrađe Splita, Solina, su zaista napravili enormnu štetu. Samo te godine bilo je preko 6200 šumskih požara. To je 10 puta više nego nekakvi normalni prosjek. To je bio rezultat i toga što je to bila i najtoplija godina, najviše suše, najviše temperature. Mi smo se kao izviđači, koji smo ujedno i najveća zapravo organizacija za neformalni odgoj i obrazovanje djece i mladih, išli organizirati, jer nama su šume, mi nekad volimo reći, prvi dom, jel? I kad šuma nestane, mi imamo feeling kao da je nama dom nestao. Tako da znali smo da nešto moramo napraviti, da imamo veliki broj volontera. Znači, volonteri Saveza izviđača Hrvatske godišnje naprave preko 250.000 volonterskih sati, po čemu su prvi u Hrvatskoj, ali i u čitavom svijetu. I tako, zapravo korak po korak smo se organizirali, pokrenuli i brojne partnere, suradnike, ušli u suradnju sa brojnim domaćim institucijama, međunarodnim institucijama. Tu su nam možda i najviše pomogli odmah u startu i Europski parlament, koji je postao i formalni pokrovitelj cijele akcije, čak osobno i tadašnji predsjednik Europskog parlamenta, gospodin Sassoli, je i osobno smo s njim bili u Zagrebu i u Hrvatskoj, a i osobno se angažirao oko cijele te akcije, kako bi zapravo akcija dobila jednu na početku dinamiku, onda i širinu, a na kraju i vidljivost. I u suradnji sa agencijom Imago, koja nam je pro bono zapravo pomogla osmisliti na početku, a onda i voditi cijelu kampanju, uključili smo kreativu kako bismo u doba lajkova, šerova i masovnog korištenja interneta pokušali potaknuti građane da se uključe u kampanju. Osmislili smo specifični alat, nazvali smo ga boralice. To su male pastelice koje smo napravili zapravo uz pomoć karbona od borova koji su izgorjeli u tim požarima. Napravili smo pastelice, evo do danas preko 200.000 njih. Podijelili smo ih i dijelimo ih dan danas širom Hrvatske besplatno i pozvali građane, pogotovo one najmlađe, da se crtajući tim pastelicama nacrtaju svoja stabla kako ih zamišljaju, da ih fotkaju i uploadaju na Boranka.hr stranicu i da za svako tako uploadano stablo posađeno u virtualnu šumu naši izviđači, a onda i svi drugi volonteri Boranke će na požarištima posaditi pravo. I tako je zapravo krenuo cijeli proces. Nama je već prva godina kad smo krenuli 2018. bila bum i nama se srušila stranica skoro odmah u početku, koja je bila napravljena da može primiti nekakvih 10.000 takvih crteža. Mi smo u prvoj godini već imali gotovo 50.000 uploadanih stabala. Bravo za djecu. Da. I tu su se vrlo brzo uključili i škole, i vrtići, i knjižnice, i brojni pojedinci, tako da odaziv je bio odličan. Paralelno sa time trebalo je onda i organizirati akcije pošumljavanja, koje smo sa Hrvatskim šumama krenuli u suradnju, bez kojih niti možemo, niti želimo. Na kraju krajeva, ta požarišta, sva koja su na državnom zemljištu, njima upravljaju Hrvatske šume i s obzirom na intenzitet tih požara i zapravo količinu stabala i površine koje su izgorjele, samo velim te godine izgorjelo je šuma, nekako da kompariramo količinski, površinski, koliko je jedna Varaždinska županija velika. Ne? Tako da, eto, mi smo krenuli onda skupljati volontere i krenuli smo od 2018. u dosta intenzivne akcije pošumljavanja, kako bismo, evo, do danas, Boranka je sada već u 7. godini postojanja, svake godine okupljamo nove tisuće volontera, dosta često i oni koji su već i bili se vraćaju. I evo, do danas je preko 11.500 ljudi osobno sudjelovalo u tim akcijama i evo, uz pomoć svih njih, do sada smo posadili
oko 130 tisuća novih stabala, što u sadnicama, što u sjemenu, što u žiru, dakle drugom sadnom materijalu. Tako da, evo, i zbog tih brojki, i zbog učinkovitosti, ali i zbog te kreativne ideje, rekao bih, Boranka je dobila zapravo zaista brojne nagrade u Hrvatskoj, ali i u svijetu. I to nam je nekako uvijek bio podstrek, dakle nismo to radili radi toga, nego to nam je uvijek bio nekako dodatni motivator da pa radimo ono, da nastavimo sa tim aktivnostima. I ono što je se pokazalo super, da ljudi to zapravo vole. Naša pouka i svega toga, mi kao izviđači, pa rekao bih da smo dosta uspješni u organiziranju nekakvih takvih aktivnosti, općenito kako naši klinci od malena već uče i kampirati i organizirati i kampove i razno razne aktivnosti u prirodi. Tako je i ova akcija, evo do danas je održano gotovo 40 takvih akcija na više lokaliteta u Hrvatskoj, primarno naravno u Dalmaciji gdje dolazi do tih požara. Sada smo pošumljavali evo, u okolici Splita, Solina, Trogira, Makarske, Zadra. Ove godine konkretno nastavljamo u Šibeniku gdje nam je lani bio veliki požar na području Grebaštice. Ono što je zapravo nekako specifičnost toga, a opet kažem, sudjelujemo i radimo zajedno sa brojnim organizacijama i institucijama, navešću samo neke najbitnije, dakle HGSS uz Hrvatske šume i izviđače, ravnateljstvo civilne zaštite, vatrogasci, lokalna društva Crvenog križa, koji su nam glavni suport u organizaciji tih akcija. Uključuju se normalno i lokalne zajednice, gradovi i županije u kojima radimo te akcije. I pa čujte, onda na svakoj akciji bude prisutno između 150 i 300 volontera. To sve treba organizirati, dopremiti i opremu, pripremiti i materijal, osigurati i nekakav prijevoz i hranu i alat i sadnice i svašta nešto. I sad ono što zapravo sam htio reći na početku, za građane koji se žele uključiti, onda je to jako jednostavno, zato što je sve organizirano, oni zapravo samo trebaju doći. Kad kažem samo, to znači izdvojiti nekako ipak svoje slobodno vrijeme, doći u prirodu, na neki način i upoznati se sa time što su nam ti požari učinili našoj prirodi i našim šumama, a onda tamo imaju i mogućnost da, eto, malo i fizičkim radom na neki način ipak doprinesu i pomognu u obnovi te prirode. I zato ljudi to vole kada je sve planirano, organizirano, kao po špagi, i onda se vole uključivati i da pače vole se vraćati. Mi čak danas imamo dosta veliki broj volontera koji nam se javlja iz drugih država, tako nam čak dolaze i Australci, Amerikanci, Kanađani, Indici. Mi smo sad čak Boranku kao koncept i kampanju i projekt izvezli i u druge države, čak formalno, uz pomoć Ministarstva vanjskih poslova. Prošle godine smo startali u Sjevernoj Makedoniji Boranku, zajedno sa makedonskim izviđačima, opet onda sa njihovim nacionalnim šumama i opet cijelom strukturom državnom koja se u to uključila. Tako da, evo, Boranka danas sjajno ide u Sjevernoj Makedoniji. Znači, mi smo čak ono što više zadivljeni koliko su se oni primili i koje sad inovacije one koriste. Dakle, od edukacija po školama, razno raznih promotivnih materijala, akcija, pošumljavanja ovdje. Ondje, nažalost, u Makedoniji su šumski požari isto tako vrlo česti. Klima tamo je po tom pitanju slična našoj mediteranskoj, ovaj, u Dalmaciji. Tako da, evo, projekt se uspješno širi u regiji. Drago mi je da smo od ove godine, isto uz pomoć Ministarstva vanjskih i europskih poslova, pokrenuli Boranku i u Crnoj Gori. Konkretno, prošli mjesec su naši crnogorski izviđači bili u radnom posjetu Zagrebu, gdje smo ih spojili i sa Europskom komisijom i sa drugim institucijama i sa Hrvatskim šumama, kako bi pokupili i prikupili znanja koja smo mi stekli i zapravo mogli primjenjivati u Crnoj Gori. Idući mjesec mi idemo pak u Crnu Goru kako bi se povezali sa njihovim institucijama i već od jeseni kreću akcije Boranke i u Crnoj Gori. Sljedeća je vjerojatno Bosna. Nažalost, kažem, sve iz nekakve nužde i potrebe, ali s druge strane lijepo je da na ovakvom jednom projektu se rađa jedan potpuno novi model međunarodne suradnje u kojoj primarno mladi ljudi nose te aktivnosti i onda i uz pomoć evropskih sredstava i fondova i uz pomoć nekakvih naših resornih ministarstava dobivaju i nekakva neophodna sredstva kojima mogu dalje organizirati takve stvari i zapravo pozitivno djelovati u društvu i zajednici. Osim Boranke, pokrenuli ste još jednu akciju pošumljavanja, ali ne požarišta, nego, rekli ste, uglavnom kontinentalnog dijela Hrvatske. O čemu je riječ u toj akciji?
Pa da, evo, Šumoborci su jedan novi projekt, odnosno projekt se konkretno zove Compensating by Planting, kompenzacija sadnjom. Šumoborci su edukativni dio tog projekta, edukativni program koji smo pokrenuli, pa rekao bih zapravo na tragu nekakvih iskustava iz Boranke. Boranka ide i dalje, specifična je za pošumljavanje požarišta u Dalmaciji. Šumoborci smo pokrenuli više kontinentalno kako bismo pomogli opet u obnovi šuma koje su stradale od, evo, kako ste sami rekli, od drugih učinaka klimatskih promjena koje, evo, nažalost sve češće možemo vidjeti i na vlastite oči. Sjetimo se samo ove koja je pogodila Zagreb u 7. mjesecu prošle godine, ali ne samo da je pogodila Zagreb, ona je prošla od Slovenije cijelom Hrvatskom, nastavila i kroz Srbiju. Samo u Hrvatskoj, nakon što je iz Zagreba prošla u Slavoniju, tamo je porušila toliko stabala, to su količine koje mi uopće ne možemo pojmiti. Dakle, nekako stručna procjena trenutno je da je samo u Slavoniji porušeno preko 3,5 milijuna kubika primarno starih stabala, i to su uglavnom hrastove šume u Spačvanskom bazenu, tako da ta šteta je enormna. Mi smo Šumoborce pokrenuli upravo sa ciljem revitalizacije šumskih sastojina koje su stradali upravo od takvih i sličnih oblika. S jedne strane, sve veći broj nametnika, pogotovo da ih tako nazovem uvezenih, to čak najviše sa Dalekog istoka, koji opet i zbog kontinuiranog povećanja temperature i promjena same klime zapravo se nastanjuju u Europi i u Hrvatskoj, ovim područjima napadaju naša stabla koja zapravo ne poznaju te štetnike i nametnike jer nisu domicilni i koji samim time nemaju prirodnu sposobnost obrane. Možda su najpoznatiji primjeri nametnika koji su upravo došli sa Dalekog istoka. Konkretno, evo, primjer koji možda najviše poznajemo je hrastova stjenica, koja napada isključivo hrast. Tu nam je zatim potkornjak koji napada Crnogoricu, evo, znamo primjere, čak najviše možda sa područja Dalmacije, koliko nam je crnogoričnih stabala pod napadom potkornjaka. Imate primjer jedne gljivice koja je isto tako istočnjački nametnik, zove se Halara fraxinea, ona pak napada isključivo jasan. Nama je samo od tog oboljenja procjena trenutačno da je u Hrvatskoj, to je uglavnom isto tako središnja Hrvatska, kontinentalni dio, napadnuto preko 20.000 hektara primarno jasenovih šuma. Ta gljiva djeluje na način da u principu kad napadne svojeg domaćina, ona ga ubija, ona ga uništava i isušuje u roku godinu i po dvije dana. Sama struka u čitavoj Europi jako zapravo nije našla još lijek za većinu tih bolesti. Pitanje je hoće li u nekom skorijem roku. Ono što se događa sada, što se jedino može raditi, je da te vrste koje su napadnute, koje obole i zapravo se osuše i propadnu, se onda zapravo zamjenjuju nekim drugim vrstama koje su pak otpornije na te bolesti. Recimo, mi sada konkretno u ovoj akciji Šumoborci zajedno sa Hrvatskim šumama radimo izmjenu. Tamo gdje je jasen napadnut tom gljivom, tamo sadimo hrast koji je pak otporan na tu bolest. Hrvatske šume godišnje sada intenzivno sade oko 10 miliona novih sadnica širom Hrvatske svake godine. Jo? Ono što je nekakva nada i struke i šumara je da novo posađene šume će se puno lakše prilagoditi na te nametnike i puno je vjerojatnije da će opstati nego stara stabla koja bivaju sada napadnuta, jer evo, struka procjenjuje da zapravo nazad 10-15 godina ne postoji zapravo više niti jedna šumska vrsta koja nije dobila barem jednog ili više novih nametnika, i to se uglavnom radi o nametnicima sa drugih kontinenta i druge strane svijeta. Tako da ova akcija je zapravo usmjerena ka tome, usmjerena je i na osvještavanju zapravo građana, omogućavajući im da se kroz svoj neki volonterski rad i doprinos uključuju u takve akcije, da malo naučimo koje štete uzrokuju klimatske promjene, koliko mi kao zapravo s jedne strane ljudi, gospodarstva i cjelokupno društvo isto tako smo odgovorni za određene stvari i naše emisije CO2, koliko utječu na promjene same klime i koje su zapravo modeli i mogućnosti kako mi sami možemo pripomoći tome. Kako možda, neću reći nužno, trebamo mijenjati neke navike, ali i sa nekim malim stvarima mogu se napraviti veliki koraci. I onda tim volonterima koji sudjeluju na tim akcijama isto tako radimo edukacije i kroz škole i kroz druge institucije, a na samim akcijama pošumljavanja onda to o čemu razgovaramo na tim edukacijama mogu doživjeti i uživo. Ali onda kako mogu reagiraju? Pa odlično, odlično. Mislim da je taj spoj zapravo edukacije u nekoj teoriji i onda aktivnosti u praksi
pokazao se odličnim, jer ako imate samo jedno ili samo drugo, onda jedan odnosno drugi dio fali. Ne? Mi u tim radionicama koje radimo zajedno sa udrugom Tatavaka, koji su zapravo stekli ekspertizu baš po pitanju klimatskih promjena kroz program Klimatski kolaž i licencirani su treneri toga, koristimo zapravo kroz te radionice već stečeno znanje učenika i pokušavamo ga kroz konkretne primjere proširiti. I na samom terenu onda upravo kroz akcije pošumljavanja dajemo njima upravo mogućnost da spoznaju to o čemu pričamo, dakle da teoriju primjene i u praksi, a onda isto tako i da se osjećaju korisni. Mislim da je to jako ovoga bitno danas. Mislim da nema previše svrhe od toga da ljude stalno s nečim plašimo i kad guramo katastrofu i sve će se uništiti, propast. Mislim, treba vrlo jasno reći koji su uzroci i koje su moguće posljedice, ali ako ćemo samo na taj način raditi i razmišljati, nećemo napraviti ništa. Tako da mislimo da je ovaj sustav koji, da možemo reći da to je isto sustav, learning by doing, je pozitivan, izaziva neke pozitivne promjene i razmišljanja, aktivira ljude i građane i samim time mi smo apsolutno uvjereni da će takve metode postići puno bolje učinke. Zašto su nam šume bitne? Ajmo vrlo pojednostaviti priču. Dakle, da nema šuma ne bi bilo ni ljudi. To je jedan kroz jedan, to nema puno razmišljenja. Ne? Osim što šume daju kisik bez kojeg ne možemo disati, a samim time ni živjeti. Šume su uz oceane najveći pohranitelji CO2. Da nema šuma, isto tako je skladišta CO2, onda samim time ne bi postalo u toj mjeri, mi bismo bili pregrijani već kao planet. Što se i sada polako događa, dakle sa kontinuiranim povećanjem emisija. Bili bismo Dune. Da, pa vrlo vjerojatno. Ne? Uz to što su šume staništa zapravo brojnim vrstama, dakle i bilja i životinja, dakle, izvor hrane, zadržavaju vodu, pročišćuju zrak. Tako da funkcija šuma je krucijalna. Ne, bez šuma zaista ne bi bilo niti ljudi. Tako da, to je nešto što moramo znati, moramo razumjeti, moramo shvatiti. Ja neću sad reći treba samo saditi šume, ništa drugo. Dakle, jedno bez drugoga ne ide. Mi, ako ne smanjimo današnju potrošnju, konzumerizam, način na koji možda preolako iskorištavamo resurse, a ne vraćajući prirodi pritom dovoljno, nećemo moći baš pretjerano dugo nastaviti tim tempom. I ono što je dobro u toj cijeloj priči je da su šume, možemo slobodno reći, u tom smislu možda i najbolji čovjekov saveznik upravo u borbi protiv klimatskih promjena, i to je ono što je dobro i to je ono što je bitno. Recimo, nekakve kalkulacije stručne matematičke govore da jedan prosječni građanin u Hrvatskoj, njegov ugljični otisak, da bismo ga anulirali, odnosno poništili, kompenzirali, možemo i tako reći, svako od nas bi trebao posaditi barem 150 stabala da bismo samo svoj ugljični otisak neutralizirali. Ne? Sad razmislite koliko je to na broj građana u Hrvatskoj, koliko je u svijetu, a to je dio koji ne podrazumijeva industriju i sve one druge procese koji emitiraju emisije CO2, odnosno proizvode CO2. Tako da, na neki način i kroz ove akcije pokušavamo to osvijestiti i da nekoliko stabala koje posadimo već smo zapravo napravili razliku. I ta razlika, neću reći da će možda biti ključna ili presudna, ali u svakom slučaju može napraviti puno dobra i zaista vjerujemo da ljudi koji posade pa barem i jednu sadnicu u svom životu, a vjerujemo onda i više, da će se samim time puno bolje odnositi u buduće i prema prirodi, a samim time i prema drugim ljudima. I to je nekako možda i osnovni cilj ovakvih aktivnosti, da ljude malo više približimo našoj prirodi, da ih potaknemo da o prirodi razmišljaju, da priroda nije nešto što, eto tako, se slučajno desilo i da samo očuvanje prirode nije floskula. Jel? Ako se mi nećemo brinuti za tu prirodu koja je naša, ona nije ničija tuđa. Jel? Ali ako se mi za nju nećemo brinuti, otkud nam pravo da tražimo od nekog drugog da to čini umjesto nas. Tako da, evo, to je nekako naša poanta koju uvijek volimo istaknuti i reći pogotovo mlađim generacijama koje možda s jedne strane nisu toliko, sad ću slobodno reći, zatrovane nekakvim stvarima koje brinu možda starije ljude i koji su dobrim dijelom možda zatvoreni u nekim svojim kalupima. Dakle, mladi ljudi su po tom pitanju puno slobodniji,
imaju danas puno veći izvor informiranja i mogućnosti dobivanja informacija i drago nam je što ih se sve više uključuje upravo ovakve akcije. Mi smo apsolutno sigurni da jedno takvo društvo koje će se brinuti za svoj planet puno bolje nego što su to napravile naše generacije ili generacije prije nas, biti jedan puno uspješniji i bolji spoj za čovječanstvo, za planetu i za naše društvo. To je sve što smo izdvojili za ovaj tjedan od EU tema. Slušajte podcast Glas mladih, pratite nas i na TikToku. Migracije. Zaštita osobnih podataka. EU projekti. Glas mladih. Programski sadržaj ostvaren je uz potporu i u suradnji s Europskim parlamentom.